Ja sam Lara Radaković, a danas razgovaramo o jednoj vrlo važnoj temi, o kojoj ste sigurno čuli, no možda niste najbolje upoznati s njom. Kao što znamo, osim što listopad povezujemo s početkom nove akademske godine, ovaj mjesec nosi i ružičastu vrpcu, simbol borbe protiv raka dojke i podizanje svijesti o bolesti. Nešto više o tome reći će nam naše današnje gošće, Katarina Kukolj, predsjednica udruge Srce za nju, udruga koja zapravo pomaže oboljelim ženama, te članica stručne podrške specijalistica psihijatrije Sanja Katalinić. Dobro nam došle i hvala što ste s nama. Hvala najljepša, hvala na pozivu. Evo za početak riječ je o jednoj relativno mladoj udruzi koja je u jednom možemo reći kratkom periodu pomogla velikom broju žena. Kada i kako je cijela priča započela? Da, činjenica je da je stalno volimo naglasiti, zapravo da je jako važno naglasiti da smo jedna vrlo mlada udruga, tri godine djelovanja, a u tri godine imamo toliko projekata da, da čak sad imamo jednu službu ka vodi naše projekte, zapravo da, da se vidi koliko smo i što napravili. Naš primarni projekt je od kojim, s kojim smo i krenuli i predstavili se riječankama i Riječanima je besplatan prijevoz bolesnih žena od kuće do liječnika. Kako smo došli do toga da bi osnovali udrugu? Došli smo do toga jer se u našem društvu jedna od nas prijateljica se razboljela i u jednom trenutku se sama vozila na kemoterapiju u zagreb tada smo shvatili da problem postoji i odlučili smo da ćemo voziti sve žene grada rijeke besplatno od kuće do liječnika es obzirom da smo mi zdrave žene znači nismo žene kojim smo svoje prijateljice osnovale udrugu mi smo odlučili da ćemo biti udruga za pomoć ženama oboljenim od kroničnih životno ugrožavajućih bolesti a u toj skupini su žene kardiovaskularne on imunološke i neurološke. Krećemo s projektom 19.7.2022. godine u trenutku kad nitko nije vjerovao da takav jedan projekat uopće može pokrenuti i poseban, jedan od ja bi stvarno bila dovoljno hrabra reći jedinstvenih projekata u Hrvatskoj. Što to znači? To znači da smo mi jedine koji imamo vozilo i svakodnevno, volonterski, Prevezimo, prevozimo bolesne žene znači postoje još takve, takve vrste projekti u hrvatskoj ali niti jedan nije da prijateljice u startu su to prijateljice sad su to i javne osobe sad su to naši liječnici stručne podrške sad nas je već jako puno sad su to i studenti medicine svakodnevno prevozimo žene ali činjenica da to nije jedini naš projekt otvarali smo poslije toga ozbiljne projekte zaista ozbiljne koje služe ženama svakodnevno na pomoć na njihovom putu do ozdravljenja. I zapravo kada ste prvu ženu odvezli na liječenje to je bilo 19. srpnja 2022. godine i tada ste izjavili naš je projekt postao realnost, u rijeci dana zaživio besplatan prijevoz za bolesne žene. Evo kako ste se osjećali u tom trenutku, to to nije zapravo jedna promjena koja se događa preko noći, potrebno je puno rada i to je bilo nešto sasvim novo u rijeci i kada gledate nekako uh, znači razlika prije i sada, kako se si situacija promijenila i koliko zapravo žena koristi vaše usluge? Napravili smo povijesnu stvar. Činjenica je da smo prvi u gradu Rijeci pokrenuli, opet kažem, prvi u Hrvatskoj takvu vrstu mm -hmm. projekta, a mi smo netutko vozi žene oboljele grada Rijeke. Što znači da smo naše riječanke su dobili jednu uslugu koja do tada nije postojala, uslugu koja vam zaista olakšava uh, liječenje i put uopće ka tome zdravlju. Kako smo se osjećale? Uh, Ispisali smo povijest. Mm, da. <laughs> uh, pa i danas veliki osjećaj. Da, I onda kad vidite nekakvu sretnu reakciju tih žena Da, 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 da Zaista služimo tim ženama Svakodnevno naš prijevoz koristi Svakodnevno najmanje Ali pričamo svakodnevno, najmanje četiri žene To je ono najmanje Znači prosjek zna biti puno veći I puno drugačiji Četiri žene I onda to izračunate da mi radimo i subotom Jer puno puta žene su naručene Za zračenje Jer zračenje klinika radi i subotom onda izračunate da je minimalno tjedno 25 žena. I tako radimo već od 2022. godine. Kolike su emocije prevelike? Prevelike. I evo znači udruga zapravo pruža podršku ženama kada je to potrebno, naročito u slučajevima kada je tu već a, neka dijagnoza. No evo po statistici neke brojke su da u Hrvatskoj zapravo od raka dojke obolio dva do tri tisuće žena a po evo nekim najnovijim statistikama samo u Primorsko-goranskoj županiji o, od raka dojke umrla je to je spreminula 61 žena mislite li da zapravo u hrvatskoj ali a, i u svijetu rano da li se dovoljno rano saznam za dijagnozu ili postoje nekak prepreke pa ja bi rekla da za dijagnozu kako ćemo ju saznati na vrijeme rekla bih da to ovisi najviše o nama mm -hmm o nama koliko radimo samo pregled o nama koliko odlazimo i javljamo se na, na prevencijske preglede koji zaista isto tako specijalistički postoje u, u, u cilju da bi se što ranije otkrio karcinom dojke tak, ne samo karcinom dojke svi karcinom sve zloćudne bolesti ali karcinom dojke je nekako naj, najveća brojka nas prati pa onda na taj način i ovo je mjesec ručnosti vrpce pa smo ga i posvetili zapravo i karcinomu dojke ali je činjenica da puno to Ovisi samo isključivo, ja bih rekla o nama Prevencija Od samo pregleda do preventivnih pregleda Koje nam se nude I u sustavu, a i sami Do neke dobi možemo sami to raditi Tako da ne bi zamjerila nikome ništa Nego nemamo Mi kao udruge zaista jako puno radimo I s mladim ženama koje oboljevaju i, I sa ženama u sve dobi Ali sve manje Granica se pomiče i sve mlađe žena oboljevaju Činjenica je da pa znamo čuti u tom naše države kažu da nisu otišle godinama na pregled mm -hmm. i to nas zapravo iznenadi to nas zapravo iznenadi i to je ono što bi ja poručila molim vas ljudi prevencija prevencija i prevencija na tome moramo raditi i na tome zaista treba uh, sustavno mm -hmm. ali i postoji na nivou države postoje sve da. moguće priče koje nas vode ka tome da nam olakšaju put u samoj prevenciji. I evo dogodi se onaj zapravo najgori scenarij, žena dobiva diagnozu i to više nije samo borba s bolešću, već i sa sustavom, zato je realnost je takva da neke oboljele žene zapravo nisu upoznate sa svim svojim pravima, ako im na primjer doktor ne kaže koja prava one imaju, one zapravo neće znati što njima zakonski pripada, što sve mogu, mislite li da se to može spriječiti u nekom kontekstu? Uh pa ja opet moram sada ponoviti i naglasiti da mi imamo odličnu suradnju kad su obiteljski liječnici mm -hmm. u pitanju e, možda je to teško jer žene i kad govore o tome onda govore prijateljici susjedi i ne znam kome ne kažu vjerojatno na mjestu na kojem bi to trebale reći i izgovoriti e, da li treba biti bolje uvijek treba biti bolje da li mm -hmm. postoji mogućnost da se takve neke stvari desile ženama sigurna sam da postoji da to nitko ne izmišlja ali e, danas je vrlo lako doći do informacije informacije. Sama žena u sustavu kada oboli od karcinoma dojke, ona dolazi i na klinice za tumore. Već tamo dobija sve informacije. moguće informacije zapravo koja su njena prava i što ona može iskoristiti. A, a danas imate, znači na klinici imate savjetovalište gdje ciljano sa svojom obitelji, obiteljsko mm -hmm. savjetovalište, možete dobiti sve do jedan podatak. Tako da, Obiteljske liječnike do sada nismo dobili nikada nikakvu pritužbu sve ono što naše žene ona kaže da liječnik me prati pomaže mi na cijelom mom putu znaju sve u principu što imaju i što nemaju. Tako da ja možda ni mi nismo kao udruga možda ovaj, netko ko bi se mogao na to nešto požaliti, moram biti iskrena. A da li pojedinačno, ako to zaista tako postoji, onda ja molim žene da nazovu svaki dan udrugu srce za nju od 18 do 20 sati ili pošalju mail, tamo imate mail gdje mogu direktno meni poslati mail gdje piše i moj direktni mail, pošaljite, prozovite liječnika obiteljske prakse koji nije vaš suport kroz vašu bolest, recite mi ćemo onda tražiti dalje onda ćemo mi zapravo iznositi uh, imena zaista obiteljskih liječnika mm -hmm. s kojima pacijent ili pacijentica nebitno. Uh, mi ne, se ne ograđujemo ni od muške populacije, mm -hmm. mi samo nemamo sredstva da bismo bili na usluzi i ženama i muškarcima. Ali nema ni potrebe. U gradu Rijeci, grad Rijeka je prvi grad u Hrvatskoj koji prevozi svoje onkološke bolesnike, a to su i muškarci i žene. To je prvi grad u Hrvatskoj i još uvijek jedini. Što znači da mi nismo, da nećemo pomoći muškoj populaciji, ali onda kažem, na Pišite mail, recite da sa svojim liječnikom ne možete, a mi ćemo onda propitati kakva su vaša prava i odgovorit ćemo vam. Svakako ćemo odgovoriti, mada ja moram biti iskren da sve od do sada što smo imali, a puno je obiteljskih liječnika čije pacijentice su naše korisnice, nismo imali problem. Evo, znači osim te dijagnoze zapravo postoji još jedan problem, a to je onaj psihološki, koliko zapravo žena treba imati neku svjesnost o svojoj bolesti, te koliko to može narušavati njezino osobno zdravlje, jer nažalost prema nekim podacima postoje zapravo istraživanja koja ukazuju na povezanost između depresije i lošijeg ishoda liječenja raka. A točno tako ta naša centrala, odnosno naše emocije su te koje nam vode cijeli život pa i proces same bolesti. Bolest je stres. Kako se nosimo sa stresom, odnosno stresnim situacijama, kod svakog od nas je posebno. Možemo biti prestravljeni stresom, pa biti prepravljeni anksioznosti i sve te sve te neizvjesnosti zapravo na jedan ne, jedan vrlo, vrlo otežavajući način samo i sebi, znači mm -hmm. do cilja ozdravljenja, a to je naravno svakom od nas cilj, svakoj bolesnoj osobi i um, osobi koja je uz nekoga tko ima, znači član obitelji koji je eto razbolio se. I evo zapravo na koji način stres, ovo što ste spomenuli, i emocionalni pritisak mogu zapravo utjecati na fizički oporavak oboljele oboljela vrlo je važno da li je čovjek može se nositi sa negativnim mm -hmm. emocijama znači bolest uglavnom krene sa nekim negativnim emocijama i koliko je čovjek čvrst odnosno stabilan toliko on može i krenuti prema ozdravljenju prema za prije, prije ozdravljenja zapravo prihvaćanja bolesti mm -hmm. ako mi prihvatimo taj stres odnosno tu bolest da je to jedna samo faza, prolazni dio života. Idemo se boriti s time. Mm -hmm. Kao tako, I evo Kao neke, dio života I evo neke zapravo žene govore da u tim trenucima gube zapravo one osjećaj ženstvenosti Kako nekako da sa time rade? Da, osjećaj ženstvenosti se na neki način gubi kroz, najčešće kroz zapravo nus pojave kemoterapije odnosno onkološkog liječenja gubitak kose gubitak dijela tijela znači fizički nismo više ono što smo nekad bili sve je to nešto što su nam teški izazovi i moramo progovoriti o tome jer onda je to novi rak zapravo novo neki crvić koji nam potkopava nas samu i onemogućuje nam zapravo proces liječenja izlječenja mm -hmm. koje uvijek uvijek idemo prema izlječenju prema toj nekoj nadi mm. i evo zapravo uh, osim za oboljelu bolest pogađa i cijelu obitelj i vi kao udruga osvijestili ste i te u tu neku drugu stranu to su tako i projekti od razgovora s djecom Boljeli do njih samih kako sve točno funkcionira uh, mi smo prvo smo otvorile psihološko savjetovanje mm, za bolesne za... žene opet na nivou cijele Hrvatske mm -hmm. Znači tu se nismo zadržali samo na ženama grada rijeke Što znači da žena iz bilo kojeg dijela Hrvatske Zove udrugu Udruga dogovori sa doktoricom Sanjom Katalinić I dobit će psihološko online savjetovanje Iz svog doma mm -hmm. Znači ne morate nigdje odlaziti uh, Iz svog doma gdje ste najsigurnija Dobit ćete alate na koji način Onda poslije toga više nismo stali na tome Jer smo kroz razgovor s našim ženama Kroz boravak s njima svakodnevnih uh, S kojima se mi prijevozom bavili, i svim drugim stvarima, doznali smo da zapravo u obitelji najčešće je problem kako reći toj djeci. E onda smo i otvorile projekt koji se zove Nazovi srce, što znači pomoć mladima i djeci u obiteljima u bolje a to ponovno vodi naša Sanja Katalinić. I ovo zapravo kako iz neke vaše perspektive zapravo djeca reagiraju, kakve budu emocije kad dođu? Pa, uh, iću kroz primjer, nekako mi to Oči. najkonkretnije i možda Znači, javila mi se jedna uh, mlada cura koja ide u srednju školu uh, Eto, mama joj je umrla od karcinoma I troje djece, znači ona je srednje, ima jednog mlađeg brata i stariju sestru I jednostavno uh, je prestala spavati a mora ići u školi, školu znači redovno se dizati i inače je trenutno smještena u domu znači sve svoje obaveze mora redovno obavljati i izvući se iz tog te tuge mm -hmm. i krenula je nestanica i pitala sam je da li je voljna da krenemo sa nekom konkretnom terapijom lijekom antidepresivom pristala je i krenuli smo i mogu reći da unutar mjesec dva Nesanica je nestala I ona je bila zapravo sve Sve psihički i fizički bolja ona bi došla konkretno u ordinaciju tako je nekako je dogovala i zapravo u opatija ja imamo opatiju ordinaciju volimo doći u opatiju imamo poslije malo na kavu prošetati eto tako da imamo zdravstveni turizam što bi rekli tako da bi ona rado došla u opatiju uvijek sa nekim novim prijateljem ili prijateljicom eto to su tako lijepe, lijepa iskustva znači kad se na vrijeme prepozna problem i krene rješavati Jel se javljaju možda neki ako su već se nalaze u toj situaciji da je zapravo majka oboljela? To su sve teške probleme kad mama oboli tu treba što prije krenuti razgovarati o strahovima. Kada nekako pričate sa njima, kod koga se zapravo možda javlja veći strah? Um kod aha ovako ja bi rekla po dobi da su adolescenti mm -hmm. ti koji su nam možda najosjetljiviji naj, naj mm -hmm. jer su u svojoj fazi, u fazi su kad, bi, kad su usmjereni na sebe mm -hmm. ne? kad propitkuju sebe i pronalaze sebe i sad im se desio zapravo nekakav veliki, Izazom, onako mijenja se cijeli život zapravo. totalno se Sve. prioriteti mijenjaju ne i ko da gube na tom, na tom pubertetu, na toj adolescenci ko da preko noći zapravo odraste. I evo, za, I evo zapravo osim te podrške obitelji, važnu ulogu igra i šira zajednica, tako je sada 28. rujna održana humanitarna udruga, to jest utrka u opati, trčimo za srce, slavimo zajedno i zapravo sav prihod od utrke, što su se znači ljudi prijavljivali, išo je udruzi i srce za nju. evo to je stvarno bila jedna velika utrka, možemo reći, jer su zapravo svi tamo trčali za one koje ne mogu trčati. Evo mene zanima iz vaše perspektive kako je to izgledalo. Zapravo terapija, opatija je netko ko to već drugu godinu mm. za redom radi upravo za udrugu srce za nju. Jer zašto? Jer mi smo i za kardiovaskularne malo prije sam rekla. Tako da već drugu godinu za redom nama sva financijska sredstva trebaju. Neophodna su nam. Da bi udruga uopće opstala i da bi radila sve ove projekte i da bi uopće funkcionirala treba. Zašto? Jer mi još imamo jednu posebnu priču. Mi smo udruga koja ne naplaćuje članarine. Mm. Kod nas nema članarina. Kod nas svaka bolesna žena koja se javi dobije sve naše usluge besplatno. S nama boravi koliko želi, koliko hoće, e, ima na, na, korištenje sve iz naših projekata što je. Tako da u principu sve drugo naši donatori kad su u pitanju sva druga sredstva su nam jako potrebna. E, kad je u pitanju talasoterapija i ovo što se trči za udrugu, sad je kažem već drugu godinu za redom, to je savršeno. E, jako puno ljudi je saznalo za nas zapravo mm -hmm. kroz tu trku, znali su i prije, ali sad smo otvorili još više bila su popunjena još se mjesta i otvarala koliko ljudi zapravo su uh, otvoreni u zajednici za pomoć mi ih samo moramo potaknuti mm. to je ono što ja cijelo vrijeme govorim ljudi će pomagati ali morate ga potaknuti da, morate nešto. mu dati nekakav primjer ili nekakav projekt koji će ga uh, bile predivno trčali smo zabavljali smo se popunili smo sva mjesta uh, donacija je tu uh, ljudi su tu ljudi poslije toga zovu pitaju da li još nešto ima da se za nas može napraviti ja moram biti iskrena i pohvaliti sve moje riječanke riječanke, moram pohvaliti grad Rijeku koji mm. već drugu godinu za redom financira projekt besplatnog prijevoza bolesnih žena a, od kuće do liječnika. Imamo Primorsko-goransku županiju koja su financira isto projekte koji su namijenjeni bolesnoj ženi. Ali je činjenica da mi imamo ljude, anonimne ljude koji nas zovu udrugu mm. i onda kažu dođite ne znam na pumpu da vam natočimo benzina to je nevjerojatno to, to je samo da se trudi isplati to, to je nevjerojatna priča ljudi nas zovu i kaže molim vas dođite sutra vi natočite benzin oni plate odu to, to to je baš onako kad kad čovjek kaže da je ostavio trag u zajednici na način da ljudi vide kolika smo mi pomoć bolesnima i evo zapravo u tom kontekstu U čas svim ženama Hrvatsko narodno kazalište Ivana plemeritog Zajca Možemo reći da je sijalo ružičastim sjajem sjajom I da se zapravo simbolično obilježile listopad Kako je sve izgledalo um, Opet kažem U tri godine našeg postajanja Mi smo odlučili da ćemo Već prošle godine mm kako svake godine ukazali što obilježimo mjesec listopad, ružičasti mjesec, da ćemo osvijetliti kazalište i staviti zapravo rijeku na kartu ružičastih mm -hmm. metropola svijeta, koja, jer ljudi to rade, gradovi to rade, nismo mi prvi u tome, ali smo prvi u rijeci, mm -hmm, ali smo prvi u rijeci, što je jako važno i bitno što ja stalno volim istaknuti, radimo uvijek Prvi neke stvari koje do sada nitko nije napravio. To smo učinili prošle godine. Ove godine smo doveli svjetsku produkciju, Glenn Miller orkestar. Uh, počeli su donatorski koncert sa Udrugom Srce za nju iz rijeke. Uh, nikada do tada nisu bili u Rijeci, to je njihova turneja koja je od ovuda krenula. Ponosne smo, sretne smo, radimo velike projekte, ostavljamo traga, a zapravo samim time šaljemo poruku uh, da znamo da možemo i da bolesne žene su u našem fokusu Evo što je zapravo lijepo u cijeloj ovoj priči, što samo nećete pomoći bolesnim ženama, to je boljelima, nego idete i dalje. Tako ste na platku bili organizirali jedan od izleta za djecu iz doma Ivane Brlić Mažuranić u Lovranu. Za one koji možda nisu upoznati, dom pruža smješte i skrb za djecu bez roditeljske skrbi, kao i za onu koja su u riziku od nasilja ili zanemarivanja. I zapravo ćemo ovaj izlet bio neko specifičan, je zapravo što su neka djeca u cijeloj toj godini prvi put izašla van, izvan onih njihovih četiri Točno. zida i Točno. izvan dvorišta. Imali smo djecu tamo od pet godina koja su prvi puta izašla na izlet znači dijete od pet godina prvi puta a, kako je mi, mi zapravo ovo nije bio naš prvi a, takav nekakav projekt u kojem izlazimo iz okvira da pomažemo mm -hmm. samo bolesnim ženama mi smo kad je prestala korona i kad, kad su se otvorile sve maknule se sve mjere mi smo otišli posjetili staračke domove mm -hmm. naše stare znači prvo smo otišli pozdraviti naše mame tate strine tete bake susjede i to je bilo božanstveno to otići u staračke domove to je bilo zaista na nešto što, što ćemo ponavljati mi ćemo i dalje ponavljati takve stvari onda smo ustvari shvatile da jedan od takvih projekata su djeca mm -hmm. najosjetljiviji smo na tu djecu ona su nešto i otišli smo tamo za uskrs otišli smo za uskrs i poslije toga ljubav nije prestala. Tada smo vidjeli zapravo da oni kad smo propitali malo njihovu ravnateljicu, ona je rekla da oni zapravo imaju svega. Djeca nisu gladna, nisu žedna, imaju uh, odjeću, obuću, ali taj dio izleta da je to uvijek negdje nešto što je Treba mm -hmm. i to je ono što zapravo njima čini koris. Direktnu korist I kad doneste papučice njima To nije nekakva direktna korist Ali ovo je direktna korist Odlučili smo se i organizirali Kako je to organizirati? Nije lako Nije lako jer vi imate veliku odgovornost Imate pun autobus djece bez roditeljske skrbi Nije lako ni ustanovi koja se uključi s nama U takav izlet Nije nama za pronaći donatore Osmisliti sve to skupa Ali ponavljaćemo I to je ljubav koja neće prestati evo ja sam isto bila imala priliku ići na taj izlet i baš se vidjelo na djeca su bila oduševljena pogotovo jel ste im donijeli možemo reći neka poznata lica pa su ih imala priliku prvi put vidjeti i još ste im podijelili možemo reći one igračke luce Točno. i stvarno se vidio oduševljenje nad svima da da djecu, djecu je tako lako usrećiti, mm -hmm. tako ih je lako usrećiti i onda smo gore organizirali imali su sve ovaj, besplatno bicikli mm -hmm. vrtuljke ne znam što ne A, mi smo imali jednu djevojčicu koja je sjedila na ljulja Sat, sat dva i kad su ih pitali jel dosta ne samo vikala još ješ, ješ. <laughs> bidi se tako da, vidi da, da, se da je bilo dobro znači ponudili smo nešto što oni zapravo žele i onda smo još roštiljali pa to evo to, <laughs> to najbolji dio onda smo roštiljali to je bilo milina gledati njih sa tim svim ćevapima sa svim tim hamburgerima i s kolačima krafnicama to je dio kad djeca se izigraju onda je opet taj dio hrane mm. ostane bitan i tu smo imali veliku isto podršku poznatih šefova uh, koji stvarno savršeno kuhaju koji su došli gore s nama podržali su nas i u toj situaciji moram naglasiti uh, ariva prijevoz mm -hmm. Oni su tu bili neko bez njih, zapravo da nisu nas odvezli i vratili bio bi puno teži organizacijski dio. Mislite li da će opet biti prilika za tako nešto? Hoće sigurno mi nas tim znači, nećemo Možemo prestati. pratiti i očekivati. Možemo pratiti i očekivati, a onda pozivam sve mm. mlade ljude da zapravo se odazovu i dođu igrat gore s nama. Bila ste Ljubavno, ove godine, tako. vidjeli ste da je to savršeno i onda kad budemo, ali ovaj puta ćemo koristiti da to ne bude a, vrijeme nam nije bilo baš nešto da, bilo je, u startu. Bilo je hladno, ali je činjenica da ćemo sada negdje ono kad između ljeta mm -hmm. i proljeća i u ljeto kad ono, se ulozi, najbolje ono najbolje vrijeme kad već možemo biti kratkih rukava i kad nas neće iznenaditi nekakva magla gore ali svejedno ništa nas nije smetalo i išli smo kući sretni svi skupa evo nekako da zaokružimo cijelu priču imate li možda neke savjete za studente studentice kad gledamo cjelokupno zdravlje ali i za ovu raka dojke Sanja će sigurno nešto reći što bi mladi trebali upamtiti ja ću reći da, da sam puno puta smo gostovali mm -hmm. puno puta su nas svugdje zvali nigdje nisam uh, sretna kao ovom pozivu danas ovdje me to zašto <laughs> zato što uh, kad dobijete priliku da vas mladi ljudi prepoznaju onda ste vjerujem dobili najveću priliku mm -hmm. uh, mladi ljudi su moja moja motivacija za sve što radim i kao roditelja i kao čovjeka. Mm -hmm. Sigurna sam da je svijet s vama ima sigurnu budućnost. Hvala vam na tome i hvala Ništa. vam na poziv. Ne, iskreno, zašto se meni svidjela udruga srca za nju je kada sam počela dolaziti, nekako je uvijek tako vedra i lijepa atmosfera, onda bi čovjek uvijek poželio da tamo ostane što duže i duže, pogotovo i ova utrka, a što se bilo organiziralo u opati baš nekako bio lijep osjećaj samim činom biti tamo i sudjelovati Tako da, da mi pa ja zato kažem da mi, mi smo svi zdrave žene mm -hmm. sve zdrave žene i s nama je vjerojatno kad bolesne žene osnuju udrugu one imaju u fokusu zdravlje da. a mi imamo samo pomoći njima imamo svu snagu ovog svijeta jer smo zdrave imamo svu snagu ovog svijeta i onda s nama onda imate i smijeha i pjesme i trčanja veselo i, i veseloga uvijek nema čega nema s nama onda uvijek zaista ima svega i stvarno se vraćaju mladi ljudi mi imamo kompletne sekcije um, studenata medicine koji s nama borave non stop pa evo i sada u kazalištu kad smo bili da. trebalo nam je dajem prije, prije pomoći, to nam je sekcija onkološka pomagala, puhati balone, čistiti, prati što bi ja rekla sve pripremiti za kompletan i sutra dan u kompletnom ovaj, organizaciji opet su to s nama bili mladi studenti, znači da im je dobro, da, dolaze dobro im je, dobro im je, da. Evo sad jedan vaš stručni savjet, kako bi <laughs> <mi> rekli. <laughs> pa mislim da uh, na mladima je svijet ostaje što nije ništa novo i tako u svakom slučaju bitno je da na vrijeme naučite voditi brigu o svome zdravlju mm -hmm. i da onda nije problem imati problem. Mm -hmm jer se može riješiti i da se nikad bravo. ne treba sramit pitate Absolutno. bravo problem onda problem nije problem uh, mladi ljudi ja ih pozivam da zaista brinu o sebi mm -hmm. da je prevencija prva i osnovna stvar a prevencija su prvo oni sami sebi uh, pozivam ih da otvore srce mm -hmm. i pomažu oko sebe I bilo gdje u bilo kojoj udruzi u bilo kojoj ne mora to biti udruga vi možete svom vlastitom susjedu pomoći nešto ali ako razvijete taj dio jer taj dio se isto razvija s tim se ne rodite to isto morate razvijati a, taj dio empatije ja vjerujem da nas to čini boljim ljudima evo mislim da zapravo suvišno išta reći nakon ovih riječi osim znači još jednom da zdravlje uvijek mora biti na prvom mjestu i pomagati drugima tako da ja vam se stvarno zahvaljujem na gostovanju bilo je odlično a mi se svi gledamo do idućeg puta ćao čao. hvala najljepša